Želimo apelirati na mlade da spoznaju koliko su upornost, znanje, dosljednost važni za vlastiti uspjeh i želimo u stvari otvoriti temu stvarnih ljudskih vrijednosti i osobnih kvaliteta kao ključnih stvari za osobnu sreću, a onda i uspjeh u svemu što radimo. Autentičnost pod jedan, apsolutno. Dakle, što ranije prepoznati tu svoju neku iskru i svoju strast, u čemu smo dobri, šta želimo i volimo raditi i na tome dalje graditi neki svoj uspjeh. Puno mladih koji izlazi sa fakulteta u stvari je zaneseno količinom teoretskog znanja i vrlo malo njih u stvari ima podršku ili pomoć da pronađe ili mentora ili coacha koji će im pomoći da prepoznaju svoje kvalitete i kako da pronađu neki ili stvore neki svoj put. Što ranije to mladi ljudi shvate u čemu su dobri i u čemu mogu biti još bolji i na taj način šire svoje znanje, ali isto tako i utjecaj i grade svoju ambiciju, život i uspjeh na tome. To je cjelokupno, ne samo ta osoba, nego i cjelokupno okruženje i društvo je utoliko bolje.